Dobar dan i dobrodošli u Brzi Bioskop. Danas ćemo pogledati jedan thriller pod nazivom Blićaci. Udobno se smestite jer krećemo. Film počinje sa Nancy Adams koja planira da ode na odmor na plažu gde je išla sa svojom porodicom. Njena majka je obožavala to mesto, ali je nažalost nedavno preminula i Nancy želi da se podsjeti toga. Ona želi otići tamo sa prijateljicom Anom, ali nažalost ona ne može doći, iako je iznervirana. Nancy je odlučna u tome da otputuje tamo sama. Tokom putovanja ona razgovara sa čovekom po imenu Carlos. On joj da savjet da gleda prirodu umjesto telefona. Oni stignu na ostrvo i nakon toga mu se ona zahvali. Ona se spremi da ode u vodu i u daljini opazi dva surfera. Nancy se presvuče u kupać i uđe u vodu, te zatim dođe do njih. Oni se počnu šaliti, ali pričaju na španskom, stoga ona ne razume većinu toga što pričaju. Dodatno, oni joj kažu za male opasnosti i najave da često bude visokih talasa. Uskoro oni krenu da se zabavljaju i mnogo im je lepo. Kasnije Nancy se vrati do plaže da odmori. Ona uzme jabuku i pogleda sliku svoje majke. Ona zatim nazove svoju sestru Chloe na video poziv. Nancy kaže da je plaža prelepa i Chloe odgovori da zaista želi da je ona tu sa njom. Nancyn otac sa kojim se ona zavadila kaže da dolazi. On je zabrinut jer se Nancy želi ispisati iz medicinske škole, zato što i dalje tuguje za svojom majkom. Međutim, Nancy pokuša izbeći razgovor i kaže mu da će se vidjeti uskoro, te mu prekine. Prateći to, Nancy uđe u vodu da se zabavi, ali joj ona dva momka kažu da je kasno i da bi trebalo otići. Nancy s druge strane ne posluša, zato što želi dokazati da se može starati o sebi. Ona želi da uhvati još jedan talas i tada primeti telo životinje u daljini. Ona shvati da je prekriveno ranama, stoga dođe tamo. Galebovi joj odvuku pažnju i ona padne u vodu. Ona se pomeri da uhvati talas, ali je nažalost obori ajkula. Nancy pokuša da stane na dasku, ali životinja nastavi da je napada. Ona se udari o kamenje ispod vode i krene izranjati, ali je tada ajkula uhvati za nogu, dok ona uporno pokušava da se oslobodi. Nancy počne vrištati nakon što je životinja ugrizla za nogu. Ona pogleda telo kita i odluči da dođe do njega da bi pobegla od opasnog predatora. Na svu sreću, ajkula joj nije otkinula ni jedan deo tela, ali je rana jako opasna. Nancy je naravno edukovana oko medicine, stoga zaustavi krvarenje. U međuvremenu, dva surfera odlaze i Nancy pokuša da ih dozove, ali su nažalost oni predaleko. Nancy pogleda jednu stenu u blizini, dok ajkula uporno nastavlja sa svojim lovom. Čim zaroni, ona ugleda ajkulu koja prilazi i odmah dođe do stene, ali slučajno stane na vatreni koral. Dodatno, kada neko stane na vatreni koral, osoba ima osjećaj kao da je stala na zagrejani metal. Nancy je nervozna jer sada ima dve ozbiljne povrede, ali odluči da se smiri. Ajkula naravno nastavi kružiti jer čeka visoke talase da bi nekako dohvatila svoj plen. Uskoro jedan galeb dođe do Nancy i tada ona dobije ideju da iskoristi svoj nakit da zašije ranu. Bol je neverovatna i za divno čudo Nancy se nije onesvestila. Uprkos svemu tome, ona uspe da se postara za ranu. Nancy nastavi da gleda u pticu i počne da se predomišlja da je uhvati za svoj obrok. Ona zatim pogleda sat i prime da mora sačekati još 5 sati dok se talasi ne smire. Uveče postane veoma hladno, stoga Nancy obuče svoje odelo da bi joj makar malo bilo toplije. S druge strane, njena rana postaje ljubičasta, stoga ona olabavi ranu da bi pustila cirkulaciju. Male krabe se krenu penjati na nju i ona pokuša da ih pojede, ali naravno to ne prođe dobro. Zbog ovoga galeb uopšte ne odbije besplatan obrok. Nancy pogleda i primeti dasku za surfo u blizini. Nancy skoči u more da je dohvati, ali se na svu sreću ne pojavi ajkula. Nažalost, njena rana krene krvariti, što naravno znači da to privlači ajkule. Nancy se istog trena okrene i vrati se nazad. Kasnije, ona ugleda čoveka koji spava na plaži, stoga krene vikati i probudi ga. Čovek je pijan, pa joj samo mahne i Nancy mu kaže da nazove pomoć. Ona ga usmeri ka drugoj strani, gde je njena torba. Čovek deluje kao da će joj joj pomoći, ali je pijanac samo opljačka. On nije zadovoljan, stoga uđe u vodu da ukrade njenu dasku takođe. Nancy mu odmah krene govoriti da se okrene nazad, jer Ajkula već dolazi do njega. Čovek je ignoriše, zbog čega ga Ajkula naravno napadne. Momenat kasnije, kada se čovek vrati nazad do plaže, njegove polovine tela su otišle u Rančevo i Pančevo. Nancy provede još jednu noć na kamenu, ali čim sunce izađe, samo je pitanje vremena kada će veliki talasi naići. Ukoliko se to desi, Ajkula će bez problema moći da dopre do nje. U tom trenutku Nancy primeti ona dva momka od ranije na plaži kako kreću ulaziti u vodu. Ona im mahne i kaže im da se vrate nazad, ali je oni ne čuju, te joj krenu prilaziti. Nažalost, dok joj prilaze, jedan od njih postane plen ovom opasnom predatoru. Drugi momak da sve od sebe da dođe do nje, ali nestane kada naiđe visoki talas. Nancy ostane istraumirana i pažljivo gleda da li će momak izroniti. On se nakratko pojavi i pokuša da se popne kod nje, te mu Nancy krene pomagati. U tom momentu Ajkula se vrati i on postane samo još jedan plen. Sa dehidratacijom i velikom gladi, Nancy spava na kamenu pre nego što se plima poveća. Zato što sunce jako sija, ona nema nikakvu kremu, pa iskoristi dasku da bi se zaštitila. Nakon nekoliko sati i preostalih 25 minuta, Nancy ugleda kameru od momaka i odluči da je uzme. Međutim, sada je previše opasno da uđe u vodu, jer Ajkula još nije odustala od svog plena. Nancy zatim odluči da pomogne galebu, tako što mu namesti dislocirano krilo. U međuvremenu, plima raste i ona mora pronaći rešenje za to kako će dohvatiti kameru. Nancy zatim odbrojava koliko Ajkuli treba da napravi krug oko nje, jer želi iskoristiti to vreme u svoju korist. Ona zatim skoči u vodu da bi dohvatila kameru i odbrojava vreme, ali stvari nažalost ne prođu kako treba. Nancy ponovo stane na korale, zbog čega zadobije još veće povrede. Ona pokuša dohvatiti kameru, ali nakon 32 sekunde Ajkula se naravno pojavi, te pokuša da je uhvati. Nancy padne dole i udari se o kamen. Naravno, ona ne odustane, jer shvati da se Ajkula povredila, jer je i ona došla u dodir sa koralima, stoga uspe da se spasi. Nancy pogleda snimak u kojem vidi kako se Ajkula hranila sa onim momkom. Kada pogleda svaki detalj, ona otkrije da Ajkula ima kuku u ustima, jer je neko pokušao uhvatiti. Nancy proceni distancu do plaže i zaključi da je udaljena 40 metara. Kako visoka plima dolazi, treba će joj samo 1 minut da dođe do tamo. 5 minuta pre nego što dođe do toga, ona snimi sebe i kaže da je napala Ajkula. Nažalost, ona gubi krv preko svoje rane i njena gangrena se proširila dalje. Konačno, ona kaže osobi koja pronađe snimak da ga pošalje njenoj sestri i ocu. Ona zatim baci kameru što je dalje moguće, u nadi da će ona doći do obale. Nancy zatim vidi da su se meduze pojavile zbog visoke plime i shvati da će Ajkula dati sve od sebe da ih izbegne. Zbog ovoga ona skoči u vodu i pliva među meduzama, ali je nažalost jedna ubode. Ona zatim da sve od sebe da dođe do bove, ali Ajkula nije toliko glupava. Nancy se odbrani i zatim se vrati do bove. Ona primeti brod u daljini i odmah se raspoloži, pa zatim uskoro pronađe pištolj za signaliziranje. Nažalost, to nije dovoljno, zato što brod uopšte ne primeti ništa. Jedan dečak pronađe kameru na plaži i pogleda snima, te odmah pobegne kući. Ajkula nastavi pokušavati da obori Nancy, ali se Nancy žestoko brani. Nancy se priseti da je telo kita puno zapaljivih gasova koji se nakupe tokom vremena, stoga odluči da puca ka tamo. Njen plan uspe i ona malo povredi Ajkulu, ali životinja samo zaroni. Ajkula zatim udari bovu i otkine još jedan lanac, zbog čega Nancy padne u vodu bez imalo opcija. Nancy se uhvati za lanac koji je krene vući ka dole, dok je Ajkula juri. Na svu sreću, pri tolikoj brzini, Ajkula se nažalost zapuca u metalne šipke. Dečak od ranije pokaže snimak svom ocu, a to je niko drugi nego Carlos. Kada se oni vrate na plažu, oni pronađu Nancy koja pluta u blizini obale. Carlos odmah kaže svom sinu da nazove hitnu pomoć i tada Nancy dođe svesti. Uprkos teškoj situaciji u kojoj se našla, Nancy posjeti istu plažu godinu dana kasnije, nakon što maturira. Na kraju filma ona odluči da nauči svoju sestru kako da surfuje. To bi bilo to za ovaj film. Nadamo se da ste uživali. Komentarišite šta mislite o njemu, a mi se vidimo u sljedećem klipu.